Programski jezik Python je jedna od najpopularnijih oblasti u svijetu IT-a, a to je machine learning. Kurs Machine Learning uz Python pruža osnovna znanja iz machine learninga korištenjem popularnih Python biblioteka. Na praktičnim primjerima ćemo implementirati osnovne machine learning algoritme kao što su klasifikacija, regresija i clustering. Naučit ćete kako Python programeri koriste machine learning da predviđaju vjerojatnoće događaja ili klasificiraju podatke u određene skupine. Naučit ćete kako predstaviti problem da bi bio rješiv, kako pripremiti podatke i na koji način kombinirati više algoritama radi kreiranja machine learning modela.